Radostan i ugodan susret ravnatelja osnovnih i srednjih škola, predstojnika i pročelnika za školstvo grada Rijeke i Primorsko-goranske županije s riječkim nadbiskupom Matom Uzinićem održan je 15. prosinca u velikoj dvorani nadbiskupijskog ordinarijata u Rijeci, a u organizaciji nadbiskupijskog katehetskog ureda. Pročelnica ureda iskazala je gostima srdačnu dobrodošlicu te izdvojila dva temeljna povoda održavanja susreta. Prvi, koji je šireg povijesnog okvira, tiče se nešto više od 30 desetljeća postojanja konfesionalno-katoličkog vjeronauka u hrvatskom školstvu i drugi, svježi, aktualnijeg vremenskog okvira, koji se odnosi na upoznavanje s novim riječkim nadbiskupom i na zahvalu za višegodišnju suradnju riječke nadbiskupije s ravnateljima škola. Dozvolite da vam se u ime svih vjeroučiteljica i vjeroučitelja riječke nadbiskupije i u svoje osobno ime najprije iskažem veliku zahvalnost za svu vašu susretljivost, pomoć, suradnju, otvorenost u promociji položaja i statusa katoličkog vjeronauka u školi, kao i za sav, od samih začetaka naravno pa sve do današnjih dana, kao i za sav vaš ljudski i stručni doprinos provođenju vjersko-odgojne socijalizacije djece i mladih u partnerskom dijalogu s vjeroučiteljima, dakle vašim djelatnicima, potom s roditeljima učenika koji upisuju katolički vjeronauk i naravno s crkvenim službenicima, svećenicima, od kojih su u ovih 30 godina mnogi vršili službu školskog vjeroučitelja. Svima vama i onima koji evo iz objektivnih razloga nisu mogli biti danas ovdje, veliko hvala. Riječki nadbiskup se u prigodnom obraćanju osvrnuo na dosadašnje susrete s pojedinim ravnateljima škola u sklopu pastirskih vizitacija župa, kazavši da se tijekom istih osjećao uvijek prihvaćenim. Parafrazirajući misli pape Franje iz knjige o odgoju, a u kontekstu uloge odgoja, odgojitelja i vjeronauka u školama, kao razlog zbog kojega je prisutan isti u školi, istaknuo je nadu u novo čovječanstvo i mogućnost drugačijeg svijeta. Želimo širiti nadu u mogućnost novog čovjeka. Mnoge ustanove žele obrazovanjem stvoriti vukove, a ne braću. Odgajaju za natjecanje uspjeh na štetu drugih s tek mizernim etičkim normama. U mnogim se učionicama nagrađuju snažni i brzi, a preziru slabi i spori. U mnogima se potiče učenike da budu broj jedan u rezultatima, a ne u suosjećanju. Međutim, naše specifično kršćanski je doprinijeti odgoju koji će svjedočiti i ostvariti drugi način čovječnosti. Evo, to je ono što ja doista želim za naš vjeronauk i nadam se da on to pruža. Božić koji nam se približava, Božije je uvjerenje da je moguć bolji čovjek, da je moguće bolje čovječanstvo. Bog se rodio s tom nadom da se može biti boljim čovjekom. U tom smislu škole i školski vjeronauk postoje kako bi se nada boljeg čovjeka, čovjeka koji se može bolje uklopiti i ugraditi u društvenu zajednicu u kojoj jedni drugima nismo konkurencije neprijatelji, nego braća. To je Božić, rekao je nadbiskup. Podsjetio je na 3 izazova koje Papa Franjo ističe u navedenoj knjizi, a koja su međusobno povezana i predstavljaju izazove, ne samo za školski vjeronauk, nego i za škole općenito. Prvi, stremiti tome da naša zadaća dade ploda, a da ne zapostavi rezultate. Drugi, dati prvenstvo kriteriju besplatnosti, ne gubeći iz vida učinkovitost. I treći, stvarati ozračje u kojemu izvrsnost ne znači gubitak solidarnosti. To je ono što se pokazuje u praksi i čemu doista trebamo poučavati. Nije to zadaća toliko da se prenese vjera, ona bi se trebala prenositi u župnoj zajednici, nego da se upozna kršćanska vjera, ali da se upoznaju druge vjere i da se razvije taj osjećaj solidarnosti, ljudskosti, da se ponajprije u ljudskosti poraste. Kaže na kraju u zadnjoj rečenici koju ću prenijeti, Papa, ako u našim školima
ne nastaju drukčiji oblici čovječnosti, drukčija kultura i drukčije društvo, osobito ako vjeronauke u tom ne daje svoj doprinos, onda gubimo vrijeme. Ja se nadam da ne gubimo vrijeme. Riječka nadbiskupija bilježi izvrsnu suradnju sa Županijskim upravnim odjelom za odgoj i obrazovanje, a što je potvrđeno i na susretu. Što reći u ovo adventsko vrijeme, nego da vam želim puno sreće, puno mira, puno vjere i puno nade u bolje sutra, jer ravnateljski posao je iznimno težak, iznimno kompliciran. Vremena su uvijek izazovna, od COVID-a, od djece iz Ukrajine. Evo, baš sam dobila svježi podatak, imamo gotovo 200 učenika iz Ukrajine u našim osnovnim i srednjim školama i na tome vam doista jedno veliko hvala što im pružate podršku i pomoć. Voditelj županijskih stručnih vijeća za ravnatelje istaknuo je da kršćanske kreposti, vjerovati, nadati se i voljeti, vode ravnatelje u njihovom poslu. U našem pozivu vodi nas ljubav, prije svega ljubav prema čovjeku, prema djetetu, krhkom biću kojem pomažemo stasati u osobu odgovornu i pravednu, ono koje će dati doprinos stvaranju boljeg i ljepšeg svijeta. Živimo u vremenu velikih izazova i očekivanja. Imamo odgovornost prema djeci, prema roditeljima, ali i prema učiteljima i nastavnicima. Često je teško pomiriti sve potrebe, želje i očekivanja, a pri tome ostati dosljedni i pravedni. U ime svih kolegica i kolega, preporučamo se u vašim molitvama za duhovno ojačani uspijemo odgovoriti zahtjevnim zadaćama stavljenim ispred nas. Vama, Oče nadbiskupe, i svim svećenicima, redovnicima, redovnicama te angažiranim laicima Riječke nadbiskupije upućujemo najbolje želje povodom nadolazećih blagdana u želju da ostanemo otvoreni učiti jedni od drugih, podržavati jedne druge, te slušati i čuti jedni druge, zahvalni za svaki dan koji nam je darovan. I na kraju recimo da su u glazbenom dijelu programa nastupile Kristina Krstaš i Eva Perčinić, te zbor učenika Katoličke osnovne škole Josip Pavlišić u Rijeci, a nakon službenog dijela susret je nastavljen agapeom.